Što se tiče prosvjeda oporbe vezanog uz imenovanje gospodina Turudića na mjesto glavnog državnog odvjetnika, podržavamo i dajemo legitimitet svakome prosvjedu, ali mi na tom prosvjedu sudjelovati nećemo. Domovinski pokret ima svoj jasan stav o izboru gospodina Turudića za glavnog državnog odvjetnika. Ne namjeravamo sudjelovati ni u čijoj predizbornoj kampanji, ni u čijim predizbornim skupovima. Dakle, ljevica, bila ona ujedinjena ili ne, ima potpuno pravo prosvjedovati i na bilo koji drugi način izražavati svoju volju i svoj politički stav. Domovinski pokret u tome ne misli sudjelovati. Imamo 22. ožujka veliki skup u Lisinskom, a i do tada ćemo jasno izlagati naše stavove koji su, eto, objedinjeni bili i tijekom glasova. Na taj način možda uslugu HDZ-u koji sad daleko je, eto, oporba posuđena, niste se dogovorili ni oko toga, a prosvjed nije vezan uz neko ideološko. HDZ nema nikakvog razloga likovati. HDZ će u stvari tek imati ozbiljnih problema da opravda, kada kažem HDZ, mislim naravno na Andreja Plenkovića, da opravda imenovanje gospodina Turudića na najvažniju funkciju hrvatskog pravosuđa. Evo, nije prošlo, u stvari još čovjek službeno nije niti sjeo u tu fotelju, budući da bivšoj ravnateljici još traje mandat, odnosno državnoj odvjetnici. I što je već rekao Ivan Turudić? Da možda nam i nije trebao Europski ured javnog tužitelja. Što on time poručuje? Naravno, isto ono što nam politički govori Andrej Plenković, država, to sam ja, sada će nam očigledno i glavni državni odvjetnik reći sudstvo, to sam ja, neće se nama nekakva Europa plesti u naše poslove, naročito ne one sa korupcijom, a to je, znamo sami, HDZ je omiljena močvara u kojoj tako lagodno pliva. Domovinski pokret je oduvijek govorio, tamo negdje od prošle jeseni kada su se počele vrtiti priče o mogućem datumu izbora, da smo mi spremni za izbore, evo neka budu ovu nedjelju. Za nas to stvarno nije problem. Mi imamo svoj jedinstven stav i svoje jedinstveno mjesto u političkom sustavu Hrvatske. Nemamo niti neku preveliku potrebu bilo koga moliti za nikakve koalicije. Stvarno imamo svoj potencijal. Jedina smo politička stranka koja od osnivanja do danas ima kontinuirani rast, taj rast je spor, ali je upravo zato izvanredan, zato što je kontinuiran i nezaustavljiv. Izbori mogu biti sutra. Što vi možete ponuditi biračima, nešto čvrsto vjerujete? Domovinski pokret je potpuno jasan u svemu onome što poručuje svojim biračima. Kao prvo, zaštita hrvatskih nacionalnih interesa. Puno su puta naši zastupnici govorili o činjenici da Europska unija, u kojoj je Hrvatska punopravna zemlja članica, na neki način svojim interesima opterećuje hrvatske nacionalne interese. Hrvatska kao članica takve jedne organizacije radi neke poteze, odnosno vlada koja vodi ovu zemlju radi poteze koji nisu u interesu hrvatskog naroda. I jučer smo imali ovdje raspravu o poljoprivredi. Dakle, hrvatska poljoprivreda propada, a podižu se ulaganja, odnosno podiže se financiranje poljoprivrednog sektora, nama pada poljoprivredna proizvodnja. Domovinski pokret će to zaustaviti. Hrvatska je suverena država i ima potpuno legitimno pravo zaštititi sve svoje proizvodnje, a posebno poljoprivrednu, koja je u ovim trenutnim političkim i geopolitičkim trenucima izuzetno bitna, ako ne i najbitnija. Vidimo da sada on osniva svoju stranku, Pravo i pravda, je li to znam da je da pregovori nisu uspjeli ili... Nisam sudjelovao u pregovorima sa gospodinom Kolakušićem, tako da vam stvarno ne mogu reći o čemu se trenutno radi. Voljeli bismo naravno i pozivamo ga na suradnju, ali stvarno ne mogu komentirati jer nisam dio stranačke ekipe koja je sudjelovala u pregovorima. Hvala na razumijevanju.